Dobrodošli na današnji prijem povodom obilježavanja Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Posebno mi je čast da su s nama danas ovdje gradonačelnik grada Pule, gospodin Boris Miletić, i zamjenica gradonačelnika grada Pule, Elena Belošić. Vi znate da Bosna i Hercegovina vodi jedan kontinuitet još od jedne izreke koja kaže od Kulna Bana do današnjih dana. Svi su Bosnu osvajali, svi su bili i otišli. Ona je ostala. Uvijek sama i uvijek s nama. Kraljevna do 1463. Od 1463. dolazi Otomansko carstvo do 1883. Aneksija od strane Austro-Ugarske 83. do 1918. Poslije kraljevina SHS do 1941. rat. Od 1941. Jugoslavija 45 godina do 90. Znači, na našim prostorima, primijetili ste, ovo sam namjerno uzeo kronologiju, non stop sukobi. I Bosna je uspjela opstati. Posebno mi je drago što je grad Pula njeguje bratimljenje sa gradom Sarajevom, glavnim gradom Bosne i Hercegovine. Zato jer nas upravo vežu naše vrijednosti. Po veličini teško bi se mogli usporediti, ali one vrijednosti koje mi u Puli njegujemo, otvorenost, toleranciju, multikulturalnost, mislim da za to doista vrijedi raditi i da to trebamo svi skupa čuvati. Jer poput ljubavi, nekad je ta granica vrlo, vrlo tanka. A te vrijednosti upravo moramo svi skupa čuvati. I drago mi je da ste spomenuli 100-godišnjicu Labinske republike, gdje je potekla borba prije svega za pravdu. I zato vam se želim svima vama i čitavoj zajednici zahvaliti na svom radu i doprinosu da naša Pula i naša Istra danas jeste upravo ono na što smo svi ponosni. Najrazvijenija regija u Hrvatskoj, prepoznata regija po temeljnim ljudskim vrijednostima. I zato je poziv s ovoga mjesta da to nastavimo čuvati i njegovati, jer na to doista svi skupa možemo biti ponosni. Stoga još jednom iskrene čestitke u ime grada Pule, u svoje osobno ime na današnji dan. Hvala.